On je debitantski nastup, ovo se mora objaviti na internetu. Sokovi u godinu njihove su... Najjači štrapari Hrvatske sele se u Karlovac 21. rujna u subotu na stazu Darka Udorovića, koji se odvažio da napravi finalno natjecanje šlajsa. Najavljeni događaj daće nam brojne odgovore tko je suvereni vladar teških klada u Hrvatskoj. Veliki tabori predvođeni Perekovićem iz Gorice, Amićima i Velićima iz Karlovca, te Milom Brnjom iz Primorija i uvijek dobrim ličkim konjima koje dovode Jurkovići iz Otočca, Amići i Velići iz Perušića, te Dundi iz Gospića. Odmjerit će snagu i pokazati svijetu zašto je Hrvatska i dalje vodeća zemlja Europe za rasplodna grla hladnokrvnjaka i posavca koji su najbolji vučni konji na svim štraparijadama diljem regiona. 21. rujan, subota, bliži nam se svakog dana, zato ga nemojte propustiti i doživite ga zajedno s nama u Karlovcu kod velike familije Udorović. Čekamo vas!